Dok podržavaju ostanak predstavnika Europske unije u Bosni i Hercegovini, zvaničnici Republike Srpske insistiraju na ukidanju funkcije visokog predstavnika međunarodne zajednice u BiH. Odlučni su u stavu da nijedan međunarodni službenik ne smije imati ovlašćenja visokih predstavnika, koji su u Bosni i Hercegovini nametnuli više od 800 odluka i zakona i smijenili 60 funkcionera i političara. Pravno nasilje i političko nasilje ovdje prevršuje svaku mjeru i mi ne doživljavamo više OHR na način kako je to bilo u nekim ranijim vremenima. Dobro bi bilo da bude, naravno, ukinut OHR. Na funkciju zamjenika visokog predstavnika međunarodne zajednice u BiH u septembru bi trebalo da stupi bivši američki ambasador u Crnoj Gori, Roderick Moore. On dolazi na mjesto Rafija Gregorijana, koji se javno sukobljavao sa predstavnicima Republike Srpske. Neke od odluka odlazećeg Gregorijana premijer Dodik je navodio kao argument za ukidanje velikih ovlašćenja OHR-a. Mi smo zajedno konstruktivno sarađivali u tako mnogo godina. Naravno, onim navratima kada je on išao protivno tačkama Dejtonskog mirovnog sporazuma, naravno sam ja morao da obavljam svoju dužnost. Odluku hoće li kancelarija visokog predstavnika međunarodne zajednice u BiH biti zamijenjena manje uticajnom kancelarijom Europske unije, Savjet za implementaciju mira neće razmatrati prije jeseni, za kada je najavljena prva naredna sjednica ovog tijela. Prema nekim najavama, ovo pitanje vjerovatno neće biti razmatrano ni tada.